Je li tako? Zašto je to tako? Jer je inspirirano biblijskom predajom. Dakle, cijela biblijska predaja. Nije to samo 10 zapovjedi, već sve moralne norme koje su u njoj. To je prije svega sam Isus, učenje Isusa, kako se moramo međusobno ophoditi, voljeti svoje bližnje. To su sve teme nadahnute Biblijom. I ne nalaze se kod drugih religija. Stoga nemoj zavaravati sebe i reći kako ne želiš s tim kršćanima. Ne želiš s tim kršćanima, ali sad želiš biti tu. Sad želiš biti nahranjen od tih kršćana. Sad želiš sudjelovati u njihovom Božiću. Pa znam da želiš sudjelovati u svemu tome i uživati u svemu što imaš, a što potječe iz te biblijske tradicije. Ali na kraju ne želiš s time. Pa neka bude. Ali razmisli, pazi, jer ako se povučeš od ovoga svijeta, od ove kulture, od ove judeo-kršćanske kulture, što radiš tada? Ideš li tada na Free Palestine demonstraciju i misliš li da će biti bolje?